this. I bliže rodbine. Nebrojne žene prolazile su sudske postupke tražeći spas od nasilnika, a zauzrat dobile institucionalno nasilje, nikakve mjere zaštite i maltretiranje kroz sustav. Poručujemo da je dosta neozbiljnosti sustava kada je u pitanju adekvatna zaštita ženskih života koje traže bijeg od nasilnika i nasilja. Tražimo adekvatnu edukaciju službenika policije, suda i drugih osoba u sustavu koje rade sa žrtvama nasilja. Tražimo dosljednu provedbu međunarodnih konvencija i sporazuma i ozbiljnu orijentaciju sustava na pružanje zaštite i podrške žrtvama nasilja. Žene rade na najnesigurnijim, potplaćenim i prekarnim poslovima. Bile su čistačice, kuharice, radnice na projektima, žene i dalje dobivaju raskid ugovora kad su trudne, prekid ugovora kad nije sezona, zapošljavane su na određene ugovore, u nedogled. Žene nisu zaštićene niti novim zakonom o radu koji je predvidio daljnje opterećenje žena radom od kuće dok paralelno skrbe za uzdržavane članove obitelji. Želimo sigurne ugovore, dobre sindikate, kvalitetne uvjete rada, jednake plaće, plaće na bolovanja, porodilne i rodiljske dopuste. Žene imaju pravo... Žene imaju pravo na slobodno vrijeme. Nije svaka slobodna minuta rezervirana za tuđe potrebe. Žene koje rade trebaju partnere u obitelji koji će sudjelovati u kućanskim i roditeljskim obavezama te doprinositi obiteljskom životu, a ne parazite na neplaćenom ženskom radu. Odmor je otpor. Odmorimo se od posla, posla na poslu, dodatnog posla, čišćenja apartmana, od kuhanja, izumanja, rada u sitnim noćnim satima kada djeca spavaju. Nije do nas, do sustava je. Do male plaće, do nikakvih uvjeta rada. Ženama treba kvalitetna, besplatna i dostupna skrb za djecu i starije.
Podizanje cijena dječjih vrtića, staračkih domova, nejednake subvencije i općenito manjkava predškolska infrastruktura i infrastruktura skrbi za starije isključuje žene s tržišta rada i drži ih u ulozi skrbnice o djeci i starijima. U poslovima koji podrazumijevaju se nisu plaćeni. Želimo besplatne dječje vrtiće za sve, želimo dostupnu i kvalitetnu skrb za starije osobe. Zdravstveni sustav nebrojeno je puta povrijedio žene, ponašajući se prema njima kao prema objektima, bilo da su u njega ulazile kao radnice ili kao pacijentice. Porodničarsko nasilje došlo je u fokus javnosti nebrojeno puta, kada su ženama manipulirali, lagali im, prijetili ili ih zastrašivali na ginekološkim odjelima i u rađaonama. Žene imaju pravo na pobačaj iz kojeg god se razloga na njega odlučile. Nitko ne treba žene uvjeravati u drugačije, gurajući im osobni svjetonazor pod nos ili namećući ga kroz loše upravljanje ljudskim resursima na odjelima i u ambulantama. Pobačaj treba vratiti Ustav Republike Hrvatske, a svaki napor da se ženama umanje njihova teškom mukom stjecana reproduktivna prava treba osuditi i prokazati. Javne molitve nisu molitve. To je prosvjed onog dijela društva koji ne prihvaća pravo na tuđi svjetonazor, na tuđi izbor i tuđu slobodu. Žene su time omalovažene, diskriminirane i zlostavljane. Zbog svega ovoga, ali i zbog niza drugih nevidljivih diskriminacija koje žene svakodnevno proživljavaju, moramo zauzeti naše ulice i poslati poruku da je prošlo svršeno vrijeme ono u kojem se o ženskim pravima pregovara iza zatvorenih vrata, ureda, odbora, tijela koja mahom pune muškarci na pozicijama moći. Prošlo je vrijeme odlučivanja za i umjesto nas. A umjesto toga tražimo i izborit ćemo opet sve ono što vidimo da još nije izboreno, unatoč deklarativnim pozitivnim zakonskim propisima. Žene će oživjeti svaki mrtvi, a pozitivni propis. Žene će osmisliti i tražiti uvođenje novih, kojima će ovo društvo postati okruženje u kojem se o ženskoj jednakosti ne raspravlja, gdje ju se ne preispituje i gdje žene raspolažu svojim tijelima, glavama i životima u potpunosti. Zamislimo zajedno pravedno društvo za sve. Zamislimo društvo u kojem su temeljne vrijednosti solidarnost, raznolikost, prihvaćanje. Zamislimo društvo solidarnosti, tolerancije, emancipacije i mogućnosti za sve.